Monsieur Plenković. Et enfin, la parole est à Monsieur Stigr. Hvala, gospođo predsjednice. Evo, ja pozdravljam izvješće kolegice Striffler i ovu inicijativu za stvaranje europskog volonterskog tijela za humanitarnu pomoć. Time se naravno potvrđuje i liderska uloga Europske unije u humanitarnoj pomoći, u razvojnoj pomoći. Sasvim sigurno će skoro 20.000 registriranih volontera u Hrvatskoj također pozdraviti ovu mjeru i ja sam uvjeren da će to također pridonijeti da se ojača i jedna europska dimenzija, ako hoćete, i u izgradnji tog i europskog identiteta koji jest označen i time što Europska unija ima jednu lidersku poziciju u humanitarnoj pomoći u svijetu. Tu jest razlika između nas koji vjerujemo u europski projekt i s druge strane populista. Oni su htjeli i u prošloj raspravi zatvoriti granice za one mlade, visoko kvalificirane koji bi pomogli konkurentnosti europskog gospodarstva, a očito im smeta da nose i europsku zastavu da bi drugima pomogli u pomoći, da bi time potvrdili da je Europska unija jedna snaga za dobro u svijetu. Hvala vam. Merci. Voilà qui termine ce catch the eye. Merci à tous. Et la parole est à Madame la Commissaire. Thank you, Madam President. I am very humbled by the expression of support that has been provided to the EU